nisam to vidio, ali ponovit ću još jednom. Dakle, prvo, i prošlo proljeće štrajk sudaca potpuno neprimjeren, dakle, neosnovan, kako god hoćemo. Naša vlada povećala plaće 2019. Naša vlada povećala plaće 2023. Prvostupanjski suci za 580 eura dobili povećanje plaće. To povećanje plaće prouzročilo 7 tjedana štrajka službenika. Sudovi ti isti promijenili sudsku praksu i rekli da je taj štrajk cijenio se dobro, smo to isto zaboravili. Ono što je ministar govorio s njima prije tog štrajka i tih odluka više ne vrijedi. Dakle, da to još jedan put mogu sad štrajkati koliko god hoće, indeksacije u ovom mandatu vlade i sabora biti neće. Iz razloga što to koncept koji trenutno, s obzirom na ovo što radimo za državne i javne službe, bi bio potpuno drugačiji. On može da nam doći na dnevni red, ali ne sada. Ja sam jučer ponovo rekao, poštovanje sudaca kao profesije da, povećanje plaća da. Ne samo ono buduće, ono koje je bilo, nego i buduće. Ucjena, ne, neće proći nikom. Dakle, trenutno u situaciji gdje ova vlada povećala plaću prosječno za 60 i nešto posto, da bi stvorila preduvjete ekonomske i socijalne da se plaće u našem mandatu povećaju za 60 i nešto posto, da su mirovine narasle, da je prosječna plaća 1208 eura u Hrvatskoj u studenome 2023.